sa glavnim tajnikom, gospodinom Katičićem, sa ministrima Aladrovićem i Ivanožićem, mojim savjetnikom Damirom Krstićevićem. Od srca podržati još jednu kandidaturu Danijela Marušića za župana Brodsko-posavske županije. Uvjeren sam da će i ovaj put dobiti uvjerljivu potporu i biti ponovno župan svih vas i raditi zajedno s nama na unapređenju kvalitete života u cijeloj županiji. U tom pogledu želim podsjetiti da smo našom reformom financiranja jedinica lokalne i područne samouprave, županiji, gradovima i općinama ovdje omogućili na godišnjoj razini 176 milijuna kuna prihoda više nego što je to bilo prije te reforme. Zajedničkim smo radom tijekom prvog mandata naše vlade ugovorili 2 milijarde kuna projekata koji se financiraju europskim fondovima. A u ovoj COVID krizi vlada je, i tu zahvaljujem posebno ministru Aladroviću i Hrvatskom zavodu za zapošljavanje, isplatila 175 milijuna kuna za plaće 14.000 radnika ovdje u Brodsko-posavskoj županiji. Na taj smo način i ovdje, kao i drugdje u Hrvatskoj, premostili ovu krizu, očuvali radna mjesta, suprotno najavama SDP-a iz proljeća prošle godine od 400.000 nezaposlenih, broj osiguranika danas veći je nego što je bio prije krize.